Bit će jako puno izvođača, a da ih sad sve ne pobrojavamo, odlučio sam ljubavnicima dati taj zadatak. Tvojim dečkima ću dati jednu ceduljicu sa nekim imenima i dečki će morati ti pjevati na određeni način neke pjesme, a ti onda ćeš morati odgonetnuti o kome se radi i reći nam ko je ove godine na CMC festivalu. Jesi li spreman? Dobro, može, jesam. Prvu pjesmu, točnije prvog izvođača, morate pjevati kao klapa. Rijeke tiho teku u spomenu neku, još vino se na tebe. Znamo li rješenje? Apsolutno. Pejaković Zlatko. Pejaković Zlatko i klapa ljubavnici, bravo. Ovu drugu izvođačicu morate pjevati kao navijači. Zato se okreni svojim putem, kreni ostani u svojoj neprobojnoj sjeni. Zato se okreni. Ne treba. Dobro. Da, to bi trebala biti Mija Dimšić. To bi trebala biti Mija Dimšić. Ovako, sljedećeg izvođača morate pjevati jako, jako tiho, gotovo kroz šapat. Bili smo jednom najbolji, o nama su priče pričali. Sad kad se sjetiš, htjela bi vrijeme vratiti. Poslije mene su ti lađe slomile, bure i vjetrovi. Bravo. To je? To je Pero Galić ili ti ga Opća opasnost. Tako je. Sljedeću izvođačicu ili izvođača ćete pjevati na način da pokrijete ušima, da pokrijete rukama svoje uši. Vidi se iz aviona. Malo glasnije, ne čujemo. Volio se na Na dobri su, odlični su. Prepoznaješ li? Je. To bi trebalo biti Domenika. Bravo. I zadnji izvođač ili izvođačica, neću zadati nikakav zadatak, nego vi freestyle. Može? Ako čuješ da ti neko u svojime doziva, to je vjetar, to je lišće, kudem ti se, nisam ja. Bravo. Ime je? Prije nego što kažem ime, moram reći jednu stvar. Radi se o... Da izlaziš iz benda. Ne, to. Radi se o, evo, o kolegi kojeg bend ljubavnici, pa možda, ono, vole i najviše. Inače se znamo dosta dugo vremena i... Jedan je od prvih ljudi sa kojima smo, evo, dijelili velike pozornice, a to je gospodin Dražen Zečić. Bravo za... Ja bih htio reći bravo za Mario Regelju, ali bravo za ostatak ljubavnika.